Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na početku smo dnevnika. Evo što izdvajamo. Uobičajeno, blagdan Velike Gospe u svetište je privukao velik broj vjernika i hodočasnika koji su Majku Božju došli moliti za milost i utjehu. Kraj kolovoza i početak rujna, vrijeme je sazrijevanja grožđa i njegove berbe. Otkrivamo kakva je godina iza vinogradara i što možemo očekivati u svojim čašama. Ako ne znate kako prekratiti ljetna popodneva i večeri, predlažemo odlazak u Osječki muzej likovnih umjetnosti koji nudi dvije poslastice. Blagdan je Velike Gospe. Deseci tisuća vjernika i ove su se godine okupili u Aljmašu, najvećem marijanskom svetištu istočne Hrvatske. Mnogi su po tradiciji desetke kilometara do Aljmaša prevalili pješice ili biciklom. Već od 6 sati ujutro služene su svete mise, a središnje misno slavlje bilo je ono u 10 sati kojega je predvodio đakovačko-osječki nadbiskup Đuro Hranić. Rijeke ljudi od ranog su jutra navirale aljmaškim spustom. Mnogi su put do najvećeg marijanskog svetišta na ovim prostorima odlučili prevaliti pješice. Veliškovci, Aljmaš. Da. 2020. ali i ove godine? Od 2008. svake godine. Pješice? Pješice. Znači, kolika je? 65 km. Treba nam sad već, pošto smo stariji, sada već treba malo duže vremena, 15 sati do ovdje. Ali... jednostavno sad već kako smo došli tu bliže, jednostavno te nešto ispuni srećom i na godinu idemo ponovo. Došli smo iz Osijeka, znači trebalo nam je, krenuli smo negdje oko koliko je bilo 4 ujutro, znači došli smo evo sada u 9. Pa nije bilo pretjerano naporno, nije bilo toliko vruće, pa prvenstveno zato. Tako da ono. Zašto pješice u Aljmašu? Pa malo žrtva, nisam nikad išao pješke, išao sam prijašnjih godina biciklom s prijateljima i sad ove godine rekao ajde idem jednom pješke. Blagdan Velike Gospe puno znači svim vjernicima i ono što mi je evo posebno drago što ovaj projekt bolje prometne povezanosti Aljmaša i Osijeka se privodi kraju. Dakle, tako da i svi oni hodočasnici koji idu pješice iz Osijeka u Aljmaš, a ima ih svake godine zaista mnogo, mogu sigurnije i ugodnije doći do Aljmaša. A hodočasnika je, kako nam tvrdi donedavni, ali i novi upravitelj Aljmaškog svetišta, iz godine u godinu sve više. Samo na blagdan Velike Gospe oko 70 tisuća, a ukupno kroz godinu i do 180 tisuća. Ljudi koji dolaze u ovo svetište, a znamo da je ono jedno od najposjećenijih i najvećih u Hrvatskoj, uz Mariju Bistricu, uz Sinj, uz Gospu Trsacku, za ovaj istočni dio Hrvatske Gospa Aljmaška, ljudi imaju poseban osjećaj prema ovome svetištu zato što je ono silno stradalo u Domovinskom ratu i zato što se dogodilo nešto čudesno. Dakle, nakon što je srušena crkva, preživio je rušenje crkve Gospin kip. Što je velika simbolika jer začetak ovog marijanskog svetišta vezuje se upravo uz kip Gospe. 1697. godina Veliku Gospu nosili Gospin kip, ustanovili u mjestu Lug ili po mađarskom Laško ovaj svetište. Međutim, to je ubrzo došlo u ruke Kalvina koji ne časte Gospu i onda je preuzeli su i tu crkvu i pretvorili u svoju bogomolju i onda Isusovac išao spašava taj Gospin kip i onda je odredio da je ovo mjesto najbolje za ta buduće svetište, zato što se i kopnenim i vodenim putem lako dolazi dvije rijeke. U svetištu Gospe od utočišta, utočište danas pronalaze mnogi, bilo da je riječ o zavjetu, zahvali ili jednostavno duševnom miru. Za familiju čitavu, da nas Gospa štiti i zdravlje nam dade i tako. Ovo je tradicija inače ili? Tradicija. Obiteljski, da. Svake godine ili? Ovo nam je prvi put sad. Prvi put? Prvi put. Kako to da ste se odlučili doći ove godine? Pa jednostavno smo htjeli i evo sad smo se svi okupili i idemo. Pa, inače, odakle ste? Mi smo iz Donjeg Miholjca. Ja sam došla Gospi da se zahvalim za sve ono što sam ja nju tokom godine molila i što je ona mene uslišala. Došla sam nje moliti za njenu milost, za njeno milosrđe, za njen blagoslov mene i moje obitelji. I na kraju krajeva za pomoć cijelom našem hrvatskom narodu. Svake godine dolazimo i drago nam je, ovdje se lijepo osjećamo i sa Gospom i poslije se ugodno osjećamo puno dana poslije ovakvog jednog lijepog hodočašća. Znači duhovna hrana? Da, da.
Gospa Aljmašu je tradicija, jer od malih nogu idemo tu prvo s roditeljima, pa onda s prijateljima, sad kasnije i sami, pješke, nekad autom, biciklom. Svake godine dolazimo, lijepi osjećaj doći na Gospu Aljmašu. Na kraju puta crkva je Gospod utočišta, a svete mise služene su već od 6 ujutro. Onu od 10 sati predvodio je đakovačko-osječki nadbiskup Đuro Hranić, koji se u propovjedi dotaknuo pravih životnih vrijednosti. Blažena Djevica Marija svojim hvalospjevom, svojom molitvom veliča, izriče proroštvo. Prorokuje da nisu na prvome mjestu moć, uspjeh, novac, slava ovoga svijeta, nego služenje, poniznost i ljubav. Biti skroman ne znači biti manje vrijedan ili poricati vlastite darove i mogućnosti. Biti skroman zapravo znači biti realan, imati pravu sliku o svojim kvalitetama, manama, vrlinama. Umjesto okrenutosti samome sebi, valja se okrenuti svojim bližnjima, poručuje nadbiskup Hranić, jer čovjek je stvoren da treba drugog čovjeka. A potpuno drugačija atmosfera u stoljeće starom svetištu Gospe Lurdske pod Nobanova brda kod Popovca. Nekoliko stotina vjernika od ranog je jutra dolazilo pomoliti se Gospi, proći križni put, pokajati se za grijehe i tražiti milost i pomoć. I otići kući puna srca u nadi da će Gospa Lurdska ispuniti molitve. Iako je sveta misa kao i uvijek bila na rasporedu u 11 sati, već iza 9 vjernici su se počeli okupljati kod svetišta kako bi u miru i tišini prirode uputili svoje molitve. 1924. godine kupljeno je zemljište iznad Spiljeta, su napravljene postaje križnoga puta, a spomenica istog vremena bilježi da je na posveti 2 godine kasnije bilo više od 5000 vjernika. Od tada, toga dana, ovdje se okupljaju vjernici koji u najvećem broju hodočaste u ovo svetište, ali više ne u tako velikom broju. Tu dolazim već 50 godina. Od malena, eto, od kad smo bili mali, roditelji nas tu dovodili. Tako da i sad nastavljamo tu tradiciju. Nekako je intimnija atmosfera, nije tako gužva, recimo, nije, kao kod nas u Aljmašu. Nije, bo meni ovo odgovara ovako. Prvi put smo ovdje, inače smo išli u Aljmaš, ali sad smo došli malo, inače smo u Baranjci, pa da malo vidimo kako je ovdje. Što za vas znači Gospa, ovaj blagdan? Pa sve mi znači, puno, kako da kažem, teško je, puno se svašta izdešavalo u tom našem životu, pa onda to nam je veliki blagdan. U Popovačko svetište Gospe Lurdske dolaze ljudi iz Baranje, ali i puno šire. Jednima je ovo obiteljska tradicija, drugi traže odmak od gužve u većim svetištima. No svima njima zajedničko je jedno, traženje utjehe i pomoći, molitva Gospi. Blagdan Gospe je za nas najveći blagdan, katolički blagdan, jel da, koji se drži, koji slavimo i to sve. To je nešto posebno za nas, katolike, nešto, kako da kažem, kao nešto vanzemaljsko, tako nešto je to za nas i eto, dolazimo svake godine, prije smo u Aljmaš, dok nije bilo ovdje, sad je ovdje, dolazimo ovdje iz Belog Manastira i eto. Postoji li nešto posebno za što ćete Gospu moliti danas? Ima nešto posebno, ima nešto što od prije sam zamolila i ispunilo se i vjerujem u to. Vjerujem u Gospu i hvala Gospi. Imam posebnu molitvu i zato sam ovdje. Mislim da je svatko sa nekim razlogom ovdje, a sve više nas je i više što imamo neke potrebe da dođemo ovdje i da zamolimo za pomoć i da nam olakša dušu i jednostavno malo nekako osjećamo se lakše, blagoslovljeno, opušteno. Baš mi ispunjava srce i dušu, baš mi je drago što sam ovdje. Drugčije je potpuno atmosfera ovdje, recimo, nego u Aljmašu. Sasvim drugačije, baš kažem, tako se lijepo osjećam, lagano, fino, ispunjeno. Posebno mi je drago što sam tu i radujemo se svaki puta velikoj Gospi da možemo prisustvovati ovome lijepome danu, ovoj svečanosti, da možemo uveličati ovu svečanost i posebno za sebe i za svoju familiju posebnu molitvu uručiti. Interesantno je da mi rado dolazimo i svojoj majci, a isto i majci Božjoj. Obično ljudi misle to je najveća ljubav koju se može nekako doživjeti. Majka uvijek voli, kako bećarac kaže, i ako odeš i krivim putem, jedino to još majka ipak voli i ne odričete se, ali ipak mi dolazimo Bogu, jer Božja ljubav je
još većom od majčinske. I Marija je isto velika ponajviše zbog toga što je to utjelovila. Znači, ne trebamo mi takvih posrednika koji bi Boga udobrovoljili kao da bi on bio nemilosrdan ili strog. Razlog vjerojatno leži u tome što su nam bliži jer su ljudi. Doživljavamo ih nekako svojima, a oni su nam zapravo eto putokaz Bogu. Sveti su utjelovljenje onoga što Bog od nas očekuje. Pa evo, dakle, to je jedan radostan blagdan Marijinog uznesenja na nebo koji danas slavimo, koji nam govori o tome da nas Bog želi zapravo zauvijek kraj sebe, iako zna kakvi smo. Kad vidimo u ovom svijetu koliko je zla, i to ne samo kod drugih, nego i u našem vlastitom životu, onda recimo misle ljudi kako bi napravili reda, samo da imaju neku vlast. A Bog sve zna, sve vidi i opet nas tako da možemo reći tolerira i pušta. Dakle, to je ta velika ljubav da poštuje našu slobodu, nas same, kakve nas je stvorio. Evo tome dolazimo, tome se radujemo i molimo se eto, svakako onda i za oproštenje, a molimo se i za pomoć za svoj život. Pod Novanova brda u miru i tišini kakvu samo priroda može ponuditi, ovo svetište stoji već stotinu godina. 1921. postavljen je i blagoslovljen kip Marije Lurdske, a dvije godine kasnije napravljena spilja po uzoru na Lurd i uređeno svetište. No molitva se odvija u spokojnom i mirnom okruženju što i privlači vjernike. Ljudi dolaze izgleda ipak iz vjerničkog uvjerenja i iz pobožnošću, što je eto, uvijek dobro i pozitivno. Iako je običaj u Popovcu da svetišta doći u procesiji koja krene od crkve u samome mjestu, nažalost sve više starih i nemoćnih onih koji ne mogu pješačiti pola sata, no tradicija je održana i ove godine. Čujemo da u misi da je Marija putokaz i znak nade svim vjernicima, pa to je sigurno da i nama evo znak, a isto tako da sreća nije ovdje na zemlji, nije sigurno ni u Njemačkoj, ni u novcima, ni u ne znam čemu, nego da je ipak sreća u Bogu i evo dobro da se ljudi tome okreću i da pored svega što nas zaokuplja na ovom svijetu ne možemo živjeti mimo nekih zakona i potreba koje se ovdje moraju udovoljiti i tako, ali opet ne smijemo zaboraviti ni na ovo svoje nekako predodređenje, da smo Božiji, da smo pozvani na zajedništvo s njime i ovdje na zemlji, a onda svakako mi bi rekli u vječnosti. Općinska uprava trudi se održati obilježavanje Velike Gospe skromnim i mirnim, kako i priliči jednom od najvećih katoličkih blagdana. Mi ovdje za blagdan Velike Gospe imamo samo jednu misu, znači posvetite se u potpunosti vjeri, imamo samo jednog ugostitelja, znači za okripu poslije mise, imamo 10 štandova i otprilike to je to. Ukoliko želite, znači mir, spokoj i za dan za vjeru, to vam je upravo ovo svetište u Baranji. Ove godine smo malo uredili i sam okoliš, znači uredili smo i dodatne klupe na prostoru svetišta, uredili smo i pristupnu cestu koja je sada asfaltna i u planu su nam iduće godine također dodatne nove mogućnosti za ovo svetište. Iako je na ovaj blagdan najveća posjećenost, ljudi dolaze i tijekom ostatka godine. Svakoga dana može se vidjeti pokoj automobil kojim su njegovi putnici došli u miru i samoći porazgovarati s Gospom Lurdskom. Bogata vinorodna područja istočne Hrvatske u završnoj su fazi sazrijevanja grožđa, te stručnjaci i enolozi najavljuju kako će se ovogodišnja berba po svemu sudeći početi obavljati u prvom tjednu rujna. O ovosezonskim problemima u vinogradima istočne Slavonije porazgovarali smo s glavnim tehnologom erdutskih vinograda Mladenom Alpezom. Ovogodišnje klimatske neprilike stavile su na velike kušnje vinogradare istočne Hrvatske, koji kao i svake godine pokušavaju uzgojiti što više visoko kvalitetnog grožđa, iz kojeg se onda po staroj tradiciji i prave vina vrhunske kvalitete. Svaka godina u vinogradu je teška. Proizvodnja je pod otvorenim nebom, vi nikad ne znate kad će se što na vas sručiti. Ova godina je bila posebno teška jer smo imali vrlo jak napad plamenjače. Naprosto zbog svih klimatskih i mikroklimatskih poremećaja i problema, to jednostavno uzrokovalo patogen, odnosno gljivu plamenjače, koja se jednostavno enormno i jako širila. I samim time izazivala je određene probleme. Kod nekoga više, kod nekoga manje. Pitanje je kako će se i koliko ovogodišnji prevrtljivi klimatski ekstremi od suše do povremeno i mjestimično pretjerane vlage odraziti na konačnu vinogradarsku proizvodnju. Sve ono što je vrijedilo od dosadašnjih godina u primjeni zaštite, ove godine to jednostavno nije vrijedilo ništa. Morala se primjenjivati, puno je trebalo znanja, vještine i upornog rada da bi se jednostavno pratio razvoj gljive, primjenjivali određeni preparati, pravilni preparati, kombinacije da bi se negativni uticaj gljive sveo na najmanju moguću mjeru.
Što se tiče količina vlage koje su do sada primili erdutski vinogradi, njihov glavni tehnolog procjenjuje. Kiša kao kiša u ovoj fazi, ona je, mogli bi reći, ajde nako uvjetno rečeno pod navodne znake i poželjna. Sva ova silna kiša koja je padala, ona je otprilike bila kompenzacija za suhu zimu. Gledajte, zemlja treba akumulirati određenu vlagu tako da bi u ovom slučaju čokot ili bilo koja biljka u poljoprivrednom proizvodnji imala dovoljnu količinu vlage za svoj nesmetani rast i razvoj. Vlaga koja je do sad akumulirana, ona je vrlo u našim uvjetima, vrlo povoljno uticala na razvoj konačnog proizvoda, odnosno grožđa. Količinu i kvalitetu krajnjeg uroda teško je procjenjivati čak i samo 20 dana prije planirane berbe. Po našim nekim preliminarnim procjenama, berba će biti u prvom, početak berbe bit će u prvom tjednu 9. mjeseca, tako da ono sve što danas vidimo, sve aktivnosti, operacije kako ampelotehničke i agrotehničke, urodit će sa jednim objektivno normalnim rodom, odnosno plodom, i rezultat našeg rada i zalaganja će se i ove godine isplatiti, kao i svake godine do sad. Što se tiče sorti vinove loze, u erdutskim vinogradima po tradiciji prevladava graševina kao kraljica vinograda istočne Hrvatske. Dominantna sorta je graševina. Možemo reći da smo u zadnje 3 godine posadili 90 hektara mladog vinograda, što je jedan ogroman kako tehnički, organizacijski, ali prije svega i financijski zalogaj i zahvat. 320 hektara imamo graševne kao naše najdominantnije, u suštini ekonomski najbitnije sorte. Imamo 30 hektara šarnea, govorimo od bijelih sorti, 4 hektara traminca, sivi pino, imamo 6 hektara. Od dominantnih ovih crnih sorti, tu je Cabernet Sauvignon, Merlot, Frankovka, Zweigelt, i to bi otprilike bilo to. U Osječkom muzeju likovnih umjetnosti tijekom kolovoza možete pogledati jednu od zapaženijih izložbi ove godine, retrospektivu stvaralaštva strip autora Dubravka Matakovića. Osim ove izložbe, aktualna je izložba Amele Franki Crno staklo na putu. Radovi su ovo poznatog slavonskog strip autora Dubravka Matakovića. Gornji i donji dio prostora Osječkog muzeja likovnih umjetnosti ispunjen je njegovim radovima. Mataković pljeni ovaj prostor već 2, možda i više decenije sa svojim stripovima koji su politički aktualni, koji su aktualni općenito, društveno aktualni, normalno na jedan poseban način, i to je nekakav njegov način gledanja na stvari, sa puno sarkazma, sa puno kritike. Izložba predstavlja do sad najcjelovitiju retrospektivu Matakovićeva stvaralaštva, najopsežniji rezime umjetnikova rada. I ukapa se tako uopćenito nekakve suvremene društvene pojavnosti, kako u kulturi, tako općenito, znači najšire rečeno u kulturi, ali tako kažem i u drugim područjima ljudskog življenja. On je u toj svojoj velikoj produktivnosti u stvari došao do vrlo, vrlo visokog stupnja u izrazu, ali i količinski. Jedna je ovo od zapaženijih izložbi ove godine, navodi Hudolin. Osim Matakovićeve izložbe, trenutno su ovdje izloženi i radovi Amele Frankl. Puno, puno suptilnija, puno onako emotivnija. Dakle, radi se o fotografkinji koja nije nova na hrvatskoj likovnoj sceni. Ona je prisutna već godinama. Izložba Crno staklo na putu svojevrsni je dnevnik autorice koji vodi putevima od Zagreba preko Francuske pa sve do Afrike, odnosno Mauritanije. Ovaj puta dolazi sa tim jednom prilično osobnom pričom, ali opet koja se dodiruje globalnih nekakvih događanja, izbivanja u svijetu. Normalno ona to prelama preko vizije tih sjeveroistočnih afričkih zemalja. Vizualna umjetnica Amela Frankl inače živi i radi u Zagrebu. Njezina i Matakovićeva izložba održavaju se u okviru Osječkog ljeta kulture, te tijekom ljeta privlače posjetitelje u ovaj prostor. Da, imamo svakodnevne posjete, imamo, ulaz je besplatan, ljudi prođu, naiđu, pogotovo, evo, vjerojatno više Matakovića poznaju, pa onda i mlađi ljudi dolaze. Matakovićevu te izložbu Amele Frankl u Osječkom muzeju likovnih umjetnosti možete pogledati do kraja kolovoza.
Srijeda će proteći u znaku pretežno sunčanog i vrućeg vremena. Uz dnevni razvoj na oblake u unutrašnjosti zemlje mjestimice postoji mogućnost za malo kiše ili poneki lokalni pljusak s grmljavinom. U većini kopnenih predjela vjetar će biti slab. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj kretaće se od 14 do 19, najviše dnevne većinom između 30 i 33 Celzijeva stupnja. Kao i uvijek uz vremensku prognozu došli smo do kraja dnevnika. Hvala vam lijepa na gledanju i ugodan ostatak dana. Doviđenja!